Land Rover ove godine slavi 70. godišnjicu postojanja. Ikona tvrtke je model Defender koji je trajao fantastičnih 67 godina i bio proizveden u bezbroj verzija i izdanja. U mirovinu je službeno otišao prije 2 godine, iako je početkom ove ponovno pokrenuta traka kako bi se proizvela ograničena slavljenička serija, ograničena na 150 vozila, sve osa motorom od 405 konjskih snaga. Land Rover je nastao u posljeratnim godinama kao nužni i praktični automobil za sve uvjete rada i pomoć ljudima pri obnovi zemlje. No, zbog svoje je robusnosti, iznimne kvalitete i jedinstvenih terenskih sposobnosti, vrlo brzo pa sve do danas postao prvi izbor spasilačkih službi, istraživača, poljoprivrednika, vojske i policije. Ukratko, svih onih koji su trebali pouzdano i nezaustavljivo vozilo s niskim troškovima održavanja. On April the 30th is when the Land Rover, the Series 1, was first revealed in Amsterdam. The world saw what Land Rover was all about. Proizvedeno ih je 1,8 milijuna, a zapanjujući je podatak da ih još 70% vozi. Taj podatak govori još više, uzme li se u obzir da su korišteni u najtežim uvjetima. Stoga ne čudi podatak da je Land Rover Defender prvo motorizirano vozilo koje su vidjeli stanovnici 60% zemalja u razvoju. Land Rover je osnovala tada slavna tvrtka Rover, a prvi model bio je dijelo braće Maurisa i Spencera Wilksa. Koristio je šasiju integralni pogon od Jeepa Willisa, na što je trebalo samo ugraditi motor i izraditi karoseriju. Rover je iskoristio svoj provjereni benzinac od 50 konjskih snaga, a karoseriju su napravili od aluminija koristeći zakovice. Razlog korištenja ove avionske tehnologije je zanimljiv. Nakon rata nedostajalo je čelika, a bilo je viška aluminijskih klimova i zakovica. To je koncepcija omogućavala znatno jeftiniju izvedbu, jer nisu bile potrebne skupe prešete za male serije koje su se velikim dijelom izrađivale ručno, to bila bolja opcija. U proizvodnju je krenuo samo mjesec dana nakon predstavljanja uz početne planove proizvodnje od 50 primjeraka tjedno, no ubrzo su zbog potražnje skočili na 100, potom na 200, a već iduće godine Land Rover je nadmašio sve ostale Roverove modele. Uskoro su prepoznate njegove vrline u svim uvjetima, te ga je 1954. godine počeo koristiti Međunarodni crveni križ, a 2 godine potom ulazi u standardnu službu britanske vojske. Izrađivana su i specijalna unikatna vozila za britansku kraljicu, papu i druge javne osobe. Dorađena druga serija na ceste je krenula 1961. godine. Land Rover 1967. postaje dijelom British Leylanda, a 1970. uvodi luksuznu seriju Range Rover. Tijekom 70 godina bilo je i raznih kamioneta, pick-upova, verzija s otvorenim krovom, kao i brojnih karoserijskih nadogradnji. Treća serija, koja se još uvijek često sreće na cestama, predstavljena je 1971. A 1976. je proizveden milijunti automobil. Četvrta generacija nastupila je 1983. A 6 godina kasnije stiže prvi Discovery, koji je danas sam vrh svoje klase. Nakon nekoliko promjena vlasnika, tvrtka je pomalo neočekivano zajedno s Jaguarom pre 10 godina prodana indijskom proizvođaču Tata. Vlasnik koncerna Ratan Tata obećao je ostaviti koncepcijsku i razvojnu autonomiju, te se usredočiti na povećanje kvalitete uz racionalizaciju proizvodnje i smanjenje troškova. Uz sve to planirani su novi modeli. Rečeno, ispunjeno. Današnja ponuda Land Rovera i njihovog brenda Range Rover široka je kao nikad, a čini je niz modernih i luksuznih vozila u svim klasama, koja su ujedno i predvodnici po tehničkim i tehnološkim rješenjima. Oni definiraju sektore SUV-ova na svjetskoj razini, a 80% izvozi se u više od 100 zemalja. Proslava rođendana će biti još bolja zahvaljujući tome što je na jednom velškom polju pronađen jedan od svega 3 predprodukcijska Land Rovera, i to upravo onaj povijesno najznačajniji nerestaurirani Land Rover. Onaj s kojim je sve počelo, koji je predstavljen 1948. na salonu u Amsterdamu. Iako nije u dobrom stanju, stigao je u ruke eksperata iz Jaguar Land Rover Classic Worksa, koji mu poklanjaju svu ljubav i njegu u sklopu Land Roverovog programa restauracije Series 1 Reborn. We're in Gaydon, the pioneering hub of engineering for Land Rover. And this building we're in here today is where the environmental subsystem testing is conducted. We basically conduct every test here to really make sure Land Rover's
push the boundaries of technology. We'd like to think that we've had a fantastic 70 years. We're just getting going. I promise you that passion in Land Rover is more than ever before, and you'll see more pioneering products. In 70 years, it's just the beginning. We're still young. U slavljeničkoj godini najavljen je i novi Defender, kojim će ova okrugla rođendanska godina biti zaokružena na najljepši mogući način.